Šume su na svim lokacijama, ovdje se ja jedini u biti šuma, jer mi je rekla. Jer ovo je najlakše staviti. Se pridružiti i na ovaj način simbolički dati do znanja da Dan planeta Zemlje koji nas očekuje kroz nekoliko dana, odnosno 22. ovog mjeseca, svi moramo doživjeti kao trenutak u kojem upravo obnoviti našu zemlju, što je ovogodišnji slogan Dana planeta Zemlje, možemo jedino na način da je činimo čistom i da naš okoliš učinimo što je moguće čišćim. Upravo zbog toga današnja akcija čišćenja i akcije čišćenja koje će biti poduzete u narednim tjednima, odnosno mjesecima, imaju, ja bih rekao, sve jedan jedini cilj, a to je čista zemlja. Drago nam je da smo danas ovdje i zahvaljujem gospođi Popijač na organizaciji, jer je to ipak njihova inicijativa na organizaciji ovog čišćenja. Namijenjen je svima onima koji će u Republici Hrvatskoj unaprijediti svoju proizvodnu djelatnost, dakle povećati proizvodni kapacitet, uvesti nove tehnologije, digitalizirati poslovanje i to što je moguće više učiniti u zelenom smjeru. Dakle, uz manju emisiju CO2, uz manju potrošnju električne energije. Držimo da je ovaj smjer, natječaj koji ste spomenuli, najbolji mogući smjer povećanja produktivnosti, odnosno konkurentnosti domaće proizvodnje, prerađivačke industrije u konkretnom smjeru. Naredne godine donijet će slične natječaje, kako iz NPO-a, Nacionalnog plana za oporavak i otpornost, tako i isto tako i na razini operativnog programa, ali i sredstava koje je ministarstvo samo po sebi iz nacionalnog proračuna ima.